Zidine koje okružuju staru dubrovačku gradsku jezgru duge su ravno 1940 metara, a oblikovala ih je duga i nemirna povijest Dubrovnika. Opasnosti od strijela i baruta, Mlečana i Osmanlija konstantno su pojačavale kompleks od 20-ak manjih i većih utvrda. Gradske zidine su se postepeno gradile i nadograđivale od 13. do 17. stoljeća, kada su u zlatno vrijeme Dubrovnika poprimile današnji oblik. Velikim naporima svih stanovnika Dubrovnika zidine su brzo i kvalitetno građene, štiteći grad i njegov položaj. Iako pažljivo projektirane i zaštićene, nikada zapravo nisu napadnute ili opsjedane. Najveću su ulogu odigrale odvraćajući potencijalne napadače svojim masivnim izgledom i oblikom. Zidine okrenute prema kopnu su deblje od onih prema moru, te imaju i podziđe s dubokim jarkom u kojem su danas urađeni gradski parkovi i parkirališta. Također, na kopnenoj strani nema kipova dubrovačkog sveca zaštitnika za razliku od morske strane. Razlog je tome što diplomatski Dubrovčani nisu željeli uvrijediti Osmanlije, okrećući Svetog Vlaha prema njima. Tijekom stoljeća ulaz u zidine bio je moguć jedino kroz vrata od pila i vrata od ploča. Oba ulaza detaljno su zaštićena sa nekoliko mostova i vrata, te zavojitim prolazima kako bi se mogućim napadačima što više otežalo. Treća vrata, vrata od buže, izgrađena su tek u 20. stoljeću radi praktičnih razloga. 4 glavne velike kule izgrađene su na kutovima zidina. Okrugla minčeta na najistaknutijem mjestu fortifikacije. Izdvojeni lovrijenac koji čuva pristup vratima od pila sa mora i kopna. Sveti Ivan koji čuva gradsku luku s mora, te izdvojeni Revelin koji čuva luku s kopna.